Kao što je ovaj video na početku krenuo ubrzano, bez zastajkivanja, tako i život ponekad uhvati svoj ritam. Ne pita nas imamo li vremena, niti da li nam tempo odgovara. Naprotiv, sve ide brzo, sve prolazi u treptaju oka i često ne stignemo sačuvati trenutke koje bismo najradije pamtili do kraja života. Ali moram vam priznati, prije nekoliko godina, tačnije u ljetu 2022. godine, doživjeli smo potpunu suprotnost. No trebalo nam je da promijenimo okolinu kako bismo zaista naučili usporiti uprkos životu na takozvanom zapadu. I upravo tu naša avantura počinje. Otputovali smo na 3 sedmice na Havaje, tačnije na Big Island, odnosno Veliko ostrvo. Kada smo stigli na Big Island, prva stvar koju osjetiš nije samo ljepota, nego prostor, ogroman, otvoren prostor koji kao da ti odmah kaže ovdje nema žurbe. Ovo ostrvo ima više od 4000 kvadratnih milja, a na njemu živi nešto više od 200.000 ljudi. Kada to uporediš sa ostatkom Amerike, gdje su gradovi gusti, puni i stalno u pokretu, ovdje je sve gotovo duplo rjeđe naseljeno. Više prirode nego ljudi i taj osjećaj te prati od prvog trenutka. I možda baš zato život ovdje teče drugačije. Dok u ostatku Amerike sve ide brzo, karijera, obaveze, planovi, ovdje imaš osjećaj da vrijeme malo popusti. I to se vidi čak i u ljudima. Na Big Islandu čak 1/4 stanovništva čine ljudi stariji od 65 godina, što je značajno više nego u ostatku SAD-a. Kao da ovo mjesto prirodno privlači one koji žele da uspore, da žive, a ne samo da jure. Zanimljivo je i da većina ljudi ovdje posjeduje svoje domove, više nego u ostatku Amerike. Nije to onaj tipičan život gdje stalno mijenjaš stanove, gradove. Ljudi se ovdje zadržavaju, poznaju svoje komšije, grade nešto dugoročno i iako kuće nisu jeftine, dobijaš nešto što se ne može baš izmjeriti brojkama. Mir, prostor i osjećaj pripadnosti. Naravno, život ovdje ima i svoju realnost. Ekonomija se u velikoj mjeri vrti oko turizma i lokalnih usluga, za razliku od ostatka Amerike gdje imaš bezbroj industrija i karijernih puteva. I da, auto je ovdje neophodan, skoro svako domaćinstvo ima barem 2, jer je ostrvo ogromno i sve je razuđeno. Ali čak i ta svakodnevna vožnja izgleda drugačije, jer voziš kroz pejzaže koji oduzimaju dah. I onda shvatiš nešto važno. Big Island nije onaj Havaj koji vidiš na razglednicama. Nije savršen, nije ispeglan, nije napravljen samo za turiste. U poređenju sa ostatkom Amerike, ovdje je manje buke, manje pritiska, ali i manje pretvaranja. Ovo mjesto te ne pokušava impresionirati brzinom. Ono te uči kako da usporiš. I možda je baš u tome njegova najveća vrijednost. Taman kad pomisliš da si shvatio ritam ovog ostrva, počneš primjećivati ljude.
I tu priča dobije novu dimenziju. Big Island nije samo drugačiji po prirodi, nego i po tome ko ovdje živi, za razliku od mnogih dijelova Amerike gdje postoji jedna dominantna struktura stanovništva. Ovdje je sve izmiješano. Veliki broj ljudi se izjašnjava kao mješovitog porijekla, uz prisustvo bijelaca, Azijaca, latino populacije, ali i ono što ovo mjesto daje posebnu težinu su autohtoni stanovnici, to jest Native Hawaiians i Pacific Islanders, koji dalje čini značajan dio populacije. I to je nešto što se ne vidi samo u statistikama. To osjetiš u jeziku, u muzici, u načinu na koji ljudi komuniciraju. U nekom tihom poštovanju prema zemlji koje nije naučeno, nego naslijeđeno. Ali istovremeno, realnost je malo kompleksnija. Iako su oni i dalje tu, Native Hawaiians danas nisu većina na vlastitom ostrvu. I za razliku od nekih autohtonih naroda na kopnu Amerike, nemaju isti nivo političke autonomije ili posebna prava kroz samoupravu. Njihovo prisustvo je više kulturno nego institucionalno. A onda počneš primjećivati kako ljudi ovdje zapravo žive. Na papiru medijan prihoda domaćinstva je oko $78,000 godišnje, što zvuči sasvim pristojno, gotovo kao američki prosjek. Ali, kad uzmeš u obzir realnost života na ostrvu, slika se malo mijenja. Troškovi hrane i energije su visoki, a iako je Big Island generalno jeftiniji od drugih havajskih ostrva, to ne znači da je lagan život. Stanovanje to najbolje pokazuje. Na zapadnoj strani ostrva, oko Kailua Kona, sve je sunčano, toplo i turistički razvijeno. Tu su cijene kuća visoke, često preko $1 milion za porodične kuće. To je onaj Hawaii koji većina ljudi zamišlja. Ali onda odeš na istočnu stranu, u Hilo. I kao da si došao u drugi svijet. Hilo je zelen, tropski kišovit, mnogo lokalniji i pristupačniji. Kuće su jeftinije, ritam je još sporiji. Imaš osjećaj da si bliže stvarnom životu ostrva nego turističkoj slici. Tu je razlika koja se ne može objasniti dok je ne vidiš. Dva potpuno različita načina života na jednom istom ostrvu. Postoji mjesta na svijetu koja vidiš na slici i pomisliš baš je lijepo. A onda postoji mjesto poput Papakolea, zelene plaže na Big Islandu, koja ne izgleda stvarno ni kada stojiš ispred nje. Ovo je jedna od samo 4 zelene plaže na svijetu. Boja pijeska dolazi od kristala olivina, minerala nastalog vulkanskom aktivnošću prije više od 49.000 godina. I već tu shvatiš. Ovo nije obična plaža. Ovo je komad historije po tvojim nogama. Ali do nje ne dolaziš lako. Da bi je vidio, moraš hodati. Oko 2,5 do 3 milje u jednom pravcu, po otvorenom terenu, bez hlada, često uz jak vjetar i sunce koje ne prašta. Put je ravan, ali nije lagan, više mentalno nego fizički. I upravo to joj daje dodatnu vrijednost, jer nije mjesto na koje slučajno zalutaš, to je mjesto koje moraš odlučiti da vidiš. Mi smo krenuli kao porodica i ono što ću zauvijek pamtiti je da naš mlađi sin, koji je tada imao samo 5 godina, prešao cijeli taj put s nama, bez odustajanja, bez žaljenja, samo sa onom dječjom radoznalošću koja te podsjeti koliko smo zapravo sposobniji nego što mislimo. I onda, kada konačno stigneš, spustiš se niz strmu liticu i pred tobom se otvori prizor koji je teško pisati riječima. Zelena, intenzivna, nestvarna, ali istovremeno divlja. Ovo nije plaža za opušteno kupanje. Nema spasilaca, nema sadržaja, nema sigurnosti na kakvu smo navikli. Struje su jake, talasi nepredvidivi i upravo zato mi smo odlučili da se ne kupamo. I to je bila prava odluka. Jer nekad nije poenta u tome da uđeš u vodu, nego da znaš gdje si, da zastaneš, da pogledaš, da osjetiš.
Ovdje nema restorana, nema hlada, nema vode. Sve što ti treba nosiš sa sobom. I sve što poneseš isto tako i vraćaš. Čak je i odnijeti komadić zelenog pijeska zabranjeno. Jer ovo mjesto postoji upravo tako kako jeste. Već hiljadama godina. I treba da ostane takvo. Papakolea nije najlakša destinacija, nije ni najudobnija, ali možda je baš zato jedna od onih koji najduže ostanu sa tobom. Jer te podsjeti da najljepše stvari u životu često zahtijevaju malo truda. Nakon svega što smo vidjeli na Big Islandu, mislili smo da nas više ništa ne može iznenaditi. A onda smo stigli u Hawaii Volcanoes National Park, to jeste Hawaii Volcano nacionalni park. I tu shvatiš da ovo ostrvo zapravo još uvijek nastaje. Ovaj nacionalni park postoji još od 1916. godine i prostire se na ogromnom području koje obuhvata dva od najpoznatijih vulkana na svijetu, Mauna Loa i Kilauea. I upravo je Kilauea ono što ovo mjesto daje poseban značaj. To nije samo vulkan. To je jedan od najaktivnijih vulkana na cijeloj planeti. Mjesto gdje zemlja doslovno diše. Mi smo imali nevjerovatnu sreću, u tom trenutku vulkan je bio aktivan. I sa sigurne udaljenosti gledali smo kako lava izlazi iz dubine zemlje. Ne na ekranu, ne na snimku, u stvarnosti. To nije prizor koji samo vidiš, to je nešto što osjetiš. Toplina u zraku, miris sumpora, tišina ljudi oko tebe jer svi shvate gdje se nalaze. Jer pred tobom nije samo priroda, nego sila koja je formirala cijelo ovo ostrvo. Kilauea se nalazi na jugoistočnom dijelu ostrva i zapravo pokriva ogroman dio teritorije, skoro 1/7 cijelog Big Islanda. Njegov krater Halemaumau, to jeste Halemaumau, smatra se najaktivnijim dijelom vulkana i mjestom koje u havajskoj kulturi ima duboko značenje. Povezuje se sa boginjom vatre i Pele. I u tom trenutku to više ne zvuči kao legenda. Gledali smo kako lava teče niz površinu, sporo, ali nezaustavljivo. Kao rijeka koja ne žuri, ali zna da će stići gdje god je krenula. I možda je to baš to ono što te najviše pogodi. Ta snaga bez potrebe za dokazivanje. Ono što je fascinantnije je da ovo nije jednokratni događaj. Erupcije Kilauea vulkana traju decenijama, u nekim periodima gotovo neprekidno. To znači da ovo ostrvo nije završeno. Ono se i dalje gradi. Pred tvojim očima rađa se. Ali u svu tu ljepotu dolazi poštovanje, jer ovo nije mjesto koje kontrolišemo. Ovo je mjesto gdje moraš držati distancu. Zbog gasova, zbog glave, zbog nepredvidivosti prirode. I zapravo, zato smo sve promatrali sa sigurne udaljenosti. I možda je to bio jedan od najsnažnijih trenutaka cijelog putovanja. Jer dok stojiš tamo, gledaš nešto što je starije od svega što poznaješ. Nešto što je moćnije od bilo čega što čovjek može napraviti. I nešto što te podsjeti koliko smo zapravo mali. Big Island te nauči da usporiš, ali ovdje te nauči da poštuješ. Jer nije svaka ljepota stvorena da joj priđeš bliže. Neki su tu samo da ih gledaš i da ih nikad ne zaboraviš. Također smo se zadesili na Mauna Kea. Tu jeste namjenski smo otišli. Mauna Kea je najviši vrh Big Islanda. I u suštini možeš otići do vrha, no s obzirom da smo mi putovali s djecom, to za nas nije bila opcija. Jer ipak ima restrikcija i naravno stoji tu s dobrim razlogom. Uglavnom, shvatiš koliko je ovo ostrvo zapravo kontrastno. Jer na istom mjestu gdje si jučer bio, na tropskoj plaži, danas možeš stajati na planini visokoj oko 4207 metara iznad nivoa mora. I ono što mnoge iznenadi, u zimskim mjesecima ovdje čak padne snijeg, pa je na određenim dijelovima moguće skijati,
što zvuči gotovo nestvarno za Havaje. Ali još zanimljivije je to da kada bi se mjerila od dna okeana do vrha, Mauna Kea bi bila viša od Mount Everesta, što je čini jednom od najviših planina na svijetu uopšte. Zbog čistog neba i minimalnog svjetlosnog zagađenja, vrh je dom nekih od najvažnijih astronomskih observatorija na planeti. Mjesto gdje ljudi dolaze da posmatraju svemir dok stoji iznad oblaka. Go! Gotta do that again. Alright, that was a fail. Oh, you gotta hold on to it like. Hey, Mama, take a Yeah. pic. I could do it with a pinky if I needed. Ben, pull it. Ben, pull it with. Hold it with one. Show. Ben, hold it with one. And then take a picture when they. Hey, take a picture when they pour. I još jedna zanimljivost. Najjužnija tačka Sjedinjenih Američkih Država nije na Floridi, iako mnogi to misle, nego na velikom ostrvu Havaja. Zove se Kalaea, poznata i kao South Point. So today we're following the Gypsy Guide. I purchased the Hawaii, like the Big Island version. It's actually really awesome. I highly recommend it. So what it does for you, you basically start driving and the Gypsy Guide, it follows your route through a GPS and it makes you suggestions on stops. So although I did my homework and I was quite prepared, on what we want to see, this is super helpful because you just get these like awesome, like off the beaten path, things suggested to you that otherwise you wouldn't probably like found on your own. So anyways, purchase Gypsy Guide. Yeah, bye.
Papi's hiking. Yeah. Nice. Can you believe that this actually was lava? I mean, it's just astonishing. I just love how it looks like. Nature is really quite something. So beautiful. Veliko ostrvo Havaja nije samo destinacija. To je mjesto gdje priroda još uvijek piše svoju priču, a ti imaš rijetku priliku da je doživiš iz prve ruke. Nadam se da vam se video svidio, ako jeste, zapratite kanal. Zaista uživam u pravljenju ovih videa. Ćao!